Zvizdić bi trebalo da dođe na čelo predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH nakon osmomjesečnog predsjedavanja Borjani Krišto, a primopredaja se očekuje 8. avgusta. Prema zakonu o savjetu ministara, ako predsjedavajući savjeta podnese ostavku ili je trajno spriječen da vrši dužnost, ostavku daje i kompletan savjet ministara, ali dužnost obavlja do potvrđivanja novog predsjedavajućeg i članova. List navodi da se u tom slučaju primjenjuje postupak iz člana 9 i 10 ovog zakona, te da će na takvom raspletu najvjerovatnije insistirati hrvatski politički predstavnici, ali i funkcioneri stranaka koji su pobjednice među srpskim narodom, a dolaze iz SNSD-a. Iz Zvizdićeve vizure Ustavu BiH ne piše da predsjedavajući savjeta ministara ne može istovremeno biti i predsjednik Ustavnog suda BiH. Ipak smatra da je potrebno što prije formirati novi sastav savjeta ministara. Treba razmišljati da se što prije formira vijeće ministara i svakako vlada federacije, ponavljam, na bazi vladavine prava. Prema pisanju Večernjeg lista, SDA će međutim kao prvu branu postaviti stavove Centralne izborne komisije i OHR-a, prema kojim dok ne budu izabrani novi zvaničnici, stari ostaju na dužnosti, uprkos tome što je apsolutno nespojivo učešće u zakonodavnoj izvršnoj vlasti. List ocjenjuje da ovako drastična situacija ukazuje na svu apsurdnost zakona BiH i međunarodnog poluprotektorata koji izazivaju mnogo nedoumica koji idu na ruku samo onima kojima je pravno i političko nasilje sastavni dio političke agende. Čak i zakoni ovakvoj BiH jasno osporavaju mogućnost da neko istovremeno bude ministar i poslanik, navodi list. Jedna od mogućnosti je apelacija Ustavnom sudu BiH koji bi morao razriješiti ovo pravno, ali i političko pitanje. Druga mogućnost je da predsjedavajući delegira zamjenika predsjedavajućeg Mirka Šarovića da vodi savjet ministara, što je ranije pominjano. I treća koja je aktuelno održavanje izbora i nameće se kao tema, a u stvari je smokvin list za opstrukciju primjene izbornih rezultata, odnosi se na NATO.